S pravom se možemo pitati što je sljedeće na redu. Jesu li na redu progoni, zatvaranje svećenika, redovnika, biskupa? Molim vas kolege. Kao što je to bilo poslije 45. recimo. Kome trebaju sve veće podjele u hrvatskom društvu, kome smeta drugačije mišljenje i sloboda izražavanja. Pitam se osobno, da li nakon Stepića dolazi Jedrinac? Ovdje smo čuli optužbe da planiramo vjerske progone i likvidacije ljudi. Pa šta je to? Mislite zaista da na takav način možete motivirati neko srce i razum u Hrvatskoj? Samo naprijed. To će naravno kod nekolicine naići na dobar odaziv, ali kod normalne većine će izazvati zgražanje. I realno govoreći, to je za nas i za mene politički dobitak.